Evo, dobar dan, dobrodošli na našu konferenciju za medije. Kao što smo i najavljivali, evo danas smo odlučili javno prezentirati novi oblik suradnje vezano uz politiku i odnos grada prema gradskim vrtićima, dakle i privatnim i gradskim vrtićima na području grada Bjelovara. Grad Bjelovar najavio je smanjenje cijena svih vrtića u gradu od 1. siječnja 2018. godine. Puno smo razgovarali, puno smo dogovarali, zajednički smo išli na neki način napraviti jedan konsenzus, imali smo određene uštede, svaki vrtić je pokušao racionalizirati svoje vlastito poslovanje. U skladu s tom odlukom, dakle, povećano su financiranje smještaja za djecu u Cicibanu i Osmijehu. Stoga danas potpisujemo ugovore o sufinanciranju primarnog programa dječjeg vrtića Ciciban i dječjeg vrtića Osmijeh, čije su djelatnosti utvrđene kao javne potrebe u gradu Bjelovaru. Gradsko vijeće grada Bjelovara utvrdilo je mjesečnu ekonomsku cijenu po djetetu od 1276 kuna za primarni 10-satni program. U Osmijehu, dakle, 160 djece, grad će sufinancirati od sljedeće godine 1000 kuna po djetetu, što ukupno iznosi 160.000 kuna mjesečno. Povećanje sufinanciranja je 106 kuna zarez 80 lipa po djetetu na mjesec. U dječjem vrtiću Ciciban 210 djece, od 1. siječnja grad će sufinancirati 1050 kuna po djetetu, što iznosi 220.500 kuna mjesečno. Povećanje sufinanciranja 156,80 kuna po djetetu na mjesec. Roditelji s više djece u vrtiću ostvaruju pravo na umanjenje sudjelovanja u cijeni programa. Grad Bjelovar će za drugo dijete u vrtiću sufinancirati 20% od cijene programa pripadajuće skupine plaćanja, a za treće i svako sljedeće dijete u vrtiću preuzet će plaćanje u cijelosti. Dječji vrtić Bjelovar također ide na smanjenje cijena od 1. siječnja. Najviša cijena u gradskom vrtiću grada Bjelovara bit će 600 kuna kao i kod svih ostalih. Evo, ugovor s gradskim vrtićem grada Bjelovara, dakle Bjelovarski gradski vrtić se ne potpisuje, riječ je o našoj ustanovi. Snižavanje cijene se regulira odlukom grada Bjelovara koje je potvrdilo gradsko vijeće, a vrtić svojom odlukom uređuje cijenu prema roditeljima. U sukus cijele priče, dakle, da u svim vrtićima na području grada Bjelovara cijena koju će roditelji plaćati neće premašiti, dakle, 600 kuna. Što se tiče gradskih vrtića, moramo tu biti otvoreni, nekim roditeljima, međutim malim brojem roditelja koji su primali ispod 500 kuna, povećat će se za 30 ili 40 kuna cijena. Dakle, to smo više zbog usuglašavanja tih, ajmo reći, cijena, da svako podnese jedan određeni dio. Međutim, otprilike smo izračunali preko 70% roditelja u svim vrtićima grada Bjelovara, to se pogotovo odnosi na privatne vrtiće, su do sad plaćali iznad 600 kuna. Dakle, 70% roditelja će sigurno plaćati 150 ili manje, nešto manje kuna mjesečno manje, a što se tiče gradskog vrtića, neki roditelji će dobiti 20 ili 30 ili 40, ali ne više 40, mislim, Ana, tako. Evo, Ana može kasnije reći koji su novi cjenovni razredi u gradskom vrtiću Bjelovar, međutim govorimo o relativno malom broju djece. Ono što je isto tako još bitno za naglasiti, grad će unutar svojih programa omogućiti ne samo gradskom vrtiću, nego i privatnim vrtićima određeni vid suradnje što se tiče plivanja, što se tiče klizanja. Zajednički ćemo i od sad i u buduće djelovati na tom području, kako ne bi bilo stalno tih tenzija između gradskog vrtića i privatnih vrtića, koji je privilegiraniji i koji nije privilegiran. Gradska uprava se želi ravnomjerno krenuti prema svim vrtićima na području grada Bjelovara. I naravno za kraj rekao bih jednu neugodnost koja se pojavila, međutim ja čvrsto stojim iza te svoje odluke. Dakle, mi smo imali slučaj da u pojedinim vrtićima grada Bjelovara, relativno mali broj djece, međutim dolazi jedan dio djece iz susjednih općina. Dakle, čak imamo i slučaj gdje jedno dijete dolazi u gradski vrtić iz općine Sveti Ivan Žabno, dakle iz Koprivničko-križevačke županije. Mi nemamo problema u tome da djeca i drugih općina budu u gradskom vrtiću, ali prvenstvo moraju imati djeca sa područja grada Bjelovara. To je prvi stav. Drugi stav, ne može se dogoditi kao što se događalo do danas, da grad Bjelovar, odnosno roditelji koji plaćaju boravak svoje djece u vrtićima grada Bjelovara, dakle i privatnim i gradskim vrtićima, plaćaju ostali dio sufinanciranja za tu djecu jer njihove općine to ne žele pokrivati. Dakle, događao se slučaj da primjerice neka općina, ako je ekonomska cijena 1800 kuna, roditelj plaća 600 kuna, 1300 ne plaća niko.
To je nedopustivo. Mi smo uputili službene dopise prema svim općinama, u suradnji sa privatnim vrtićima isto tako, gdje smo rekli, gospodo, molim vas za partnerski odnos, želimo da vaše općine za 5, 6 ili 7 djece iz vaših općina koji su sudionici predškolskog odgoja u vrtiću na području grada Bjelovara sufinanciraju kao i grad Bjelovar ekonomsku cijenu. Ovako se događalo da grad Bjelovar ili bjelovarski roditelji moraju nadoknađivati da bi vrtić funkcionirao pozitivno. Dakle, nitko do sad nije plaćao za tu djecu. Meni su osobno sva djeca jednaka, ali isto tako moramo uspostaviti kriterij, moramo uspostaviti red, da dakle, ako građani grada Bjelovara nešto plaćaju, isto tako mora biti i prema svim drugim roditeljima ravnomjerno raspoređeno. Dakle, evo, uvodimo jednako određeni red, određeni kriterij, određena mjerila i ja vjerujem da naš odnos što se tiče vrtića na području grada Bjelovara, bilo privatnih, bilo gradskih, može biti samo bolji. Mi razmišljamo i o modelu u kojem bi se jedan vrtić prijavio na Europski fond, jer želim da doista svakom djetetu u gradu Bjelovaru bude omogućeno da može pohađati vrtić, a naravno da gradnja vrtića može biti od strane grada, može biti sigurno financirana iz europskih fondova. Ukoliko se to dogodi, planiramo 100 do 150 djece dodatno staviti u jedan takav vrtić. Naravno će to podignuti i standard gradskog vrtića, ali da će podignuti isto tako tu nekakvu zajedničku listu čekanja. Naravno, to ćemo raditi sve u dogovoru sa našim partnerima, da nikoga ne oštetimo, jer nama je cilj da ovi ljudi koji marljivo rade, koji u teškim trenucima i teškim vremenima doista, kažem, kad smo popravili sve ove neke nedostatke manje nedostatke koje smo uočili, sad sam zadovoljan kako funkcioniraju svi vrtići na području grada Bjelovara i nema razloga da to tako ne bude i u buduće. Još jednom svima zahvaljujem na suradnji, na strpljivosti. Dugi su bili pregovori, teški su bili pregovori, međutim, evo, zajedničkim snagama uspjeli smo se dogovoriti oko nekih stvari. Gradski vrtić, moram naglasiti, Bjelovar će jedan dio sufinanciranja neće dobiti kao što su to dobili privatni vrtići, to moram isto tako naglasiti. Gradski vrtić će imati malo teži zadatak, morat će jedan dio financijskih sredstava nadoknaditi raznim mjerama uštede, međutim, mi ćemo to u dogovoru sa gradskim vrtićem i evo, zahvaljujem se ravnateljici koja je stvarno uspješna u vođenju gradskog vrtića, ćemo to sigurno uspjeti nadoknaditi. Dakle, ovaj put smo išli malo više na ruku privatnim vrtićima, međutim, kažem, želim da se u javnosti dijele vrtići na gradski i privatne, sve su to naši vrtići u kojima rade dobre tete, u kojima rade dobri privatnici i mislim da možemo biti zadovoljni stanjem vrtića na području grada Bjelovara. Kada već govorimo o demografskoj politici, natalitetu, kud ćete bolje mjere od povećanja, odnosno snižavanja cijene vrtića za roditelje. Dakle, roditelji sad više ne moraju brinuti. Ja mislim da je cijena pristojna 600 kuna. Naravno da ćemo u budućnosti gledati da ona možda još ide dolje. Ja moram naglasiti da od 10 milijuna kuna povećanja prihoda u sljedećoj godini, 1 milijun kuna će ukupno koštati grad ovo snižavanje. Sve ovo ostalo smo uložili u gospodarstvo. Dakle, mogli bismo reći da od svih nekakvih novih financijskih sredstava sve ide u gospodarstvo i u smanjivanje cijene vrtića. Evo, toliko. Ja bih se zamolio gospođu Vanušec, gospođu Marinu iz Osmijeha i gospođu Anu iz našeg gradskog vrtića da se ovdje. Evo, ja se prije svega moram zahvaliti i našem gradonačelniku i čelnicima grada Bjelovara na razumijevanju i na potpori privatnih predškolskih ustanova, odnosno ustanova ranog i predškolskog odgoja u gradu Bjelovaru. Evo, naišli smo na jedno zaista veliko razumijevanje i gdje smo dogovorili jako lijepe projekte koji će naravno koristiti našoj djeci koja borave u privatnom vrtiću. Zahvaljujemo se na ovom povećanju, naravno što će znatno unaprijediti i kvalitetu našeg rada. Uključili smo se u projekt provedbe doručka, uključili smo se u klizanje. Naravno, jedna grupa nam je to odradila i bilo nam je prekrasno. Roditelji su bili oduševljeni. Uključujemo se i u projekt plivanja. Svi naši programi poslani su u Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa i evo upravo smo jučer dobili odgovor da su programi proslijeđeni dalje Agenciji za odgoj i obrazovanje. Svega ovog ne bi bilo da nije bilo razumijevanja ljudi i dobre suradnje. Evo, očekujem je i dalje i zahvaljujem se još jednom. Hvala. Evo, ja neću ljuditi, ja se slažem sa gospođom Sekom.
Meni je samo drago što je grad u nama prepoznao partnere koje stvarno jesmo i nadam se budućoj daljnjoj suradnji, znači u partnerskom odnosu. Drago mi je što možemo se uvijek nekome obratiti za bilo kakve probleme, bilo kakve poteškoće, da imamo u gradu znači nekog kome možemo reći sve svoje probleme. I nadam se daljnjoj budućoj suradnji da ostane ovako kako je. Hvala. Imamo samo što spomenuti još jednu stvar koja je mislim tako bitna, mi ćemo o njoj razgovarati. Ana će reći vezano uz gradski vrtić, ali isto tako mi ćemo krenuti i želje nam je, kao što znate, 5. osnovna škola. Dakle, tamo ćemo imati sobu za osobe sa senzornim problemima, to je klinci sa senzornim problemima. Cilj nam je to napraviti u vrtiću, gradskom vrtiću Bjelovar, ali naravno da nam je isto tako cilj napraviti jedan sustavan pristup tom problemu. Pojavljeni su u svim vrtićima klinci sa različitim senzornim problemima i to treba doista pomoć stručnjaka. Grad će uložiti negdje oko 400.000 kuna u cijelu tu priču i osobno mi je to izuzetno jako bitno, te ćemo to isto tako pokušati implementirati da ne bude razlike gradski vrtić, privatni vrtić, nego da to doista mogućnost imaju svi korisnici bilo koje vrtiće na području grada Bjelovara. Evo, gradonačelnik je rekao većinu. Mi kao gradski vrtić, čiji je vlasnik i osnivač grad Bjelovar, isto smo se pridružili ovdje u unapređenju predškolskog odgoja u Bjelovaru, radimo na raznim projektima. Drago nam je da je grad imao sluha, evo to je upravo naš projekt Sigurnost u vodi, privikavanje na vodu koji je pokrenut, iz toga je proizišla ova inicijativa o besplatnom plivanju za svu djecu predškolske dobi koja pohađaju vrtiće grada Bjelovara, te klizanje. Također cijene su 600 kuna najveća cijena i kod nas kao i prije postoje platni razredi, s tim što se platni razred za socijalno ugrožene nije promijenio. Evo, drugo sve je rekao gradonačelnik. Dakle, moramo znati 150 kuna će biti socijalno ugrožena cijena, ali treba naglasiti, želim biti otvoren maksimalno, dakle postoji određene izmjene što se tiče drugih platnih razreda, to je u varilija od prilike 30 do 40 kuna poskupljenja. Ja mislim osobno da 30 do 40 kuna poskupljenja za nekakvih 20% roditelja neće biti problem, jer smo s tim htjeli biti puno ravnomjerniji. I ono što je isto tako bitno za naglasiti, vi znate da evo, hvalimo se sa našim europskim timom, EU timom, radimo dobre stvari, povlačimo mnoga sredstva. Evo, jučer ste bili na tiskovnoj konferenciji pa sam rekao da očekujemo odluku, još uvijek formalnu odluku nismo dobili za stare Plannice. Međutim, 5 milijuna kuna bespovratnih sredstava vrlo vjerojatno stiže u Bjelovar iz razloga što je jučer službeno objavljeno da se podiže alokacija sredstava sa 200 milijuna kuna na 600 milijuna kuna i grad Bjelovar će sigurno biti u tom jednom velikom kolaču, tako da očekujemo evo do kraja idućeg tjedna, možda već i do kraja današnjeg dana odluku, barem takve najave imamo da bi danas trebalo biti odluke. Dakle, još dodatnih 5 milijuna kuna besplatnih sredstava za stare Plannice. Naime, zašto to govorim? Govorim o velikim aspiracijama i ambicijama grada da doista povuče, to bi bilo 43 milijuna kuna ukupno projekata, odnosno 38 milijuna kuna gotovog novca koji dolazi izvan područja grada. Govorim to iz tog razloga što je u tih 38 milijuna kuna već jedan realiziran projekat ove godine, dakle to je energetska obnova zgrade vrtića u Alojzija Stepinca i naravno svi vi znate da smo već pokrenuli postupak nabave za drugu osnovnu školu, za energetsku obnovu druge osnovne škole, ali isto tako uskoro očekujemo i raspisivanje javne nabave za izvođača za energetsku obnovu glavne zgrade dječjeg vrtića. Dakle, imat ćemo dva skroz nova moderna vrtića u gradu Bjelovaru, a naravno da ćemo u budućnosti težiti tome da na neki način izađemo u susret i privatnim vrtićima, da doista svi budu zadovoljni. Evo, toliko, mislim da je ovo jedan dobar potez i nadam se da se vidimo sljedeće godine da će grad ipak uspjeti još dignuti toliko svoju gospodarsku aktivnost, da ćemo možda i sljedeće godine opet nešto malo smanjiti participaciju, iako gledajući sve druge gradove, ovo je iznad prosjeka, dakle cijena koju roditelji trebaju plaćati, odnosno manja cijena koju roditelji trebaju plaćati na području Hrvatske. 600 kuna je vrlo više nego povoljno za ovakve, recimo manje ili srednje gradove kao što je Bjelovar. Samo je to kratko.
rekli ste za načelnike, to je se prihvatilo općine da sudjeluju u tom partnerstvu. Gledajte, ja sad ono što sigurno znam je općina Veliko Trojstvo, evo i s Martinom sam razgovarao, općina Veliko Trojstvo je prihvatila, za druge ćemo vidjeti, neki su do sad plaćali samo 200 kuna, iako su trebali preko 1000 kuna. Ja osobno smatram, nema tu puno djece, ne znam, sve kako možete, petero kod vas, 12 u gradskom, no tako, tu ne, koliko? Dvoje Žabno, dvoje Robišće i dvoje Veliko Trojstvo. Dakle, 6 gradski, kod vas Ovo je Robišće, jedno trojstvo. 3, 6, 9 i kod vas 5, 14 djece. Ali molim vas, znači nemojte se misliti da ja sam knjičarim. Ja samo želim da se uspostavi red i da bude fair play. Samo da bude fair play. Dakle, neću dopustiti da građani grada Bjelovara plaćaju roditeljima uz živuće općine. Dakle, to nije veliki iznos. Da je to neki veliki iznos, ja bih shvatio da općine nemaju ta sredstva. Međutim, to nije veliki, to je više stvar dobre volje. Općina Veliko Trojstvo, s kojom mi imamo dobru suradnju, to napravila, vjerujem da će to i druge općine i s drugim općinama dobru suradnju. Kažem, to je samo stvar dobre volje. Zašto to nije prije bilo tako, ne znam. Međutim, kažem, mi smo ušli vrlo duboko u kriterije, nisu krivi ni vrtići, oni su imali ono što su imali, one odluke koje su imali, i to su poštivali, nema tu uopće spora da su oni krivi. Međutim, evo, mi smo sad ušli u tu priču, želimo fair play odnos, ja mislim da je to u redu. Ja shvaćam bijesne roditelje, evo neki su se javili i našli nekim određenim medijima, međutim, ja stojim kod te odluke jer smatram da mora postati fair play. Ali čekajte, ugovore moramo potpisati još. Samo mikrofone. A ja sam reći potpisao. Ja ću samo ovako uzeti za sliku, kao da potpisao, iako sam već potpisao. Moram.